Pozdrav! Sjetila sam se danas jedne super ideje, a ta je da s tobom podijelim rečenice koje su izgovorile polaznice mojih edukacija, plaćenih, neplaćenih, za poboljšanje razgovornog engleskog. Pa krenimo. Prva. Veli jedna klijentica. I just try to remember the word in English. Primjer kako možemo poboljšati ovu rečenicu, nije jedin, ima ih beskonačno puno, je. Budući išla sa just. Dakle, u ovom trenutku se radnja događa, pa možemo ići sa present continuousom, a to je ono vrijeme koje se tvori od pomoćnog glagola biti plus glagol kojemu dodajemo nastavak ing. Pa dobivamo I am just trying to remember how to say it in English. How to express myself in English. Ili I'm just trying to remember the English word for it. For it, misleći na hrvatsku riječ koja se ne može sjetiti na engleskom. Next. I will remember a bit after. To je rečenica koja se izravno odnosi na ovu gornju. Sjetit ću se malo kasnije te riječi na engleskom, vjerojatno, jel? Kad joj ne bude više ni trebala, jer će nas sad odavno završiti. Primjer, kako možemo poboljšati ovu rečenicu, je da kažemo It will come back to me a bit later. Ne after, slične su, to je utjecaj hrvatskog. It will come back to me, sjetit ću se, a bit later. Okay? Next. Kaže polaznica. I live in Zagreb for so many years. Budući da se ovdje govori o radnji koja traje jako dugo, koja je krenula u prošlosti i dugo traje i traje u sadašnjosti, vjerojatno će još nastaviti se događati u sadašnjosti, idemo upotrijebiti vrijeme present perfect continuousa. I on ima ing oblik. Čim je continuous, glagol ima ing oblik, pa dobivamo sljedeću rečenicu. I have been living in Zagreb for so many years. Čak i bolje bez so. I have been living in Zagreb for many years. Ili for the past 30 years. 10 years. Okay? Ali ta rečenica se nastavlja. Ali meni nije stala na papir. That I cannot remember that I am from Delnice. Prijedlog poboljšanja je that I don't remember that I was born and raised in Delnice. Okay? That I don't remember. Ne cannot. I don't remember that I was born and raised in Delnice. Da sam rođena u Delnicama. And finally, when I will that explain to someone else, I will say nešto. Kako ovo možemo poboljšati? Primjerice, malo veći uvod damo. Next time I find myself in a situation to explain what I do, čime se bavim, I'll say, reći ću, that I am a medical doctor. Da sam liječnica. That I am a medical doctor. And that's it. Vidimo se na idućoj lekciji.